Poštovani gledatelji, dobrodošli u tjedni izbor. Ovo su vijesti tjedna. Koliko god karta da bude, 15-20 godina, nije bitno, jako mi gubila djeca. Konačna presuda Županijskog suda, majci za smrt djevojčice Nikol iz Nove Gradiške 13, a ocu 7 godina zatvora. Svečano obilježena 30. obljetnica najtragičnijeg ratnog dana u Slavonskom Brodu. Za zločin još nitko nije odgovarao. U Slavonski Brod nakon 2 godine ponovno stižu bajkeri iz brojnih europskih zemalja. Najavljeni program i 17. bajkerskih susreta. Nakon točno godinu i mjesec dana od smrti trogodišnje djevojčice Nikol iz Nove Gradiške, sudac Županijskog suda u Slavonskom Brodu Slaven Vidmar presudio je roditeljima. Majka je po 2 točke optužnice dobila jedinstvenu kaznu od 13 godina zatvora, dok je ocu izrečena kazna od 7 godina. Koliko god kazna da bude, 15-20 godina, nije bitno, jako mi gubila djeca. I dalje mislite da niste krivi, tvrdite? Da. Počinjenje kaznenog djela povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 1, 2 i 4. Zato kazneno djelo, nakon što je proglašeno krivom, utvrđena je kazna zatvora u trajanju 12 godina. Za kazneno djelo povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 2 utvrđena je kazna zatvora u trajanju 2 godine i 6 mjeseci, tako da je primjenom odredaba o stjecaju njoj odmjerena, odnosno osuđena je na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju 13 godina. Njemu je na teret stavljeno 2 kaznena djela povreda djetetovih prava iz članka 177 stavak 2 kaznenog zakona. Za oba kaznena djela je proglašen krivim. Za jedno kazneno djelo utvrđena mu je kazna zatvora u trajanju 4 godine i 6 mjeseci. Za drugo kazneno djelo utvrđena mu je kazna zatvora u trajanju 3 godine i 6 mjeseci, pa je primjenom odredaba o stjecaju osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 7 godina. Početak svibnja ratne 1992. godine obilježila su najveća stradavanja djece u Domovinskom ratu. 3. svibnja u blizini osnovne škole Hugo Badalić na Jelasu u padu 2 aviobomba stradalo je 16 civila. Nakon 3 desetljeća nitko nije preuzeo odgovornost za civilne žrtve rata, među kojima je toga dana bilo i 6 djece. Svima njima u čast položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Moj sin je bio 6. razred, imao je 12,5 godina, tad je i kćer moja ranjena, isto tako, na tom istom mjestu, srećom ova 3. Djevojčica koja je bila s njima, ona je prošla bez fizičkih ozljeda. Moju kćerku je ubila granata na kućnom pragu. Granata samota i 30. svibnja na dan državnosti, tad je bio dan državnosti. Izašla je malo zraka uhvatiti, kao više nije mogla biti u podrumu na Slavoniji 2. Izašla je van i granata je pala i ubila. Ja ću opet ponoviti, u kontekstu masovne grobnice, mi imamo preko 200 mrtvih u gradu i u županiji. To je doista impozantan broj kojem se treba klanjati svaki dan od do zemlje. Za ovaj zločin i za ovu djecu neko mora odgovarati ovako ili onako. Do sada institucije nisu napravile gotovo ništa, odnosno ono što su napravili, to ja mogu otvoreno reći da nije ništa. Mjesec svibanj najbogatije manifestacijama u Slavonskom Brodu i okolici, a brojne od njih vezane su i uz proslavu Dana grada. Među najpopularnijim i najmasovnijim je Međunarodni bajkerski susret, koji će ove godine po 17. put, nakon 2 godine stanke zbog pandemije na glasovitom brodskom poloju, ponovno okupiti tisuće motociklista iz cijele Hrvatske i brojnih europskih zemalja. Znači, ove godine se to održava od 13. do 15. petog, znači petak, subota, nedjelja.
uz odličan program kao i svake godine. Znači, program počinje u petak u popodnevnim satima, znači subota, u subotu je već tradicionalna 17. po redu trka ubrzanja. Za početak petak, znači program sam kao program i koncerti će krenuti od 20 sati, 20 i 30, znači to negdje u tom regularnom vremenu. Prvi nam započinju 100 decibela, znači to je pod bend rockera iz Gradiške koji predvodi, znači Bora. Iza njih su Brkovi, standardno Šemso, iza njih Sars, znači ne moramo ništa govoriti o Sarsu puno, znači isto odlični bendo koji će napraviti svoj neki spektakl u taj samu subotu. I za kraj nam dolazi trio, oni su nam definitivno, znači na svakom moto susretu. Crvena jabuka kao glavni, znači oni nam nisu bili nikad, znači oni su za prvi puta da je Crvena jabuka, zato smo svi odlučili za Crvenu jabuku za subotu. I znači cover White Snake-a, znači odličan Malik Smajlović, znači dečko iz Tuzle koji je rang vokala kao primjera Dino Jelusić, znači u tom rangu mogu slobodno reći, znači izvršni vokal. Prvih nekoliko dana mjeseca svibnja 92. godine ostaće zauvijek upisani crnim slovima u povijesti Slavonskog Broda. Naime, zračna eskadrila JNA pojačano je bombardirala Slavonski Brod kako bi srušila most između Slavonskog i Bosanskog Broda. No dočekao ih je herojski otpor s hrvatske strane, a 2. svibnja, prije točno 30 godina, u manje od 3 minute, oboreno je 6 jugoslavenskih zrakoplova. Letjela je velika grupa zrakoplova i oni su sa maksimalnim, koliko su imali, jakim u ono vrijeme i teškim ovim minama bacali bombe po mostu, ne bili srušili i onemogućili našu pomoć našim Hrvatima i Bošnjacima preko u Bosni. 5 minuta do 18 na večer, tada smo se raspucali. Napravili smo jednu fantastičnu, legendarnu, neponovljivu pobjedu Hrvatske vojske. Srušili smo 6 MIG-ova 21 i oštetili smo MIG 29 stajni trap i desno krilo. Poslije podne došli sa 7 aviona, vidjeli su do podne, niko nije pucao, nema tu ništa i tako dalje. Međutim, tada smo i dočekali jedan moj zapovjednik raketaša, kaže to je bio Kirvaj. Kako smo i dočekali. To se sasulo sa svih strana. Nakon mjesec dana ramazanskog posta i odricanja, vjernici islamske vjeroispovijesti proslavili su svoj najveći blagdan, Ramazanski Bajram. Čestitke i poruke mira svim muslimanima uputio i glavni imam islamske zajednice Slavonski Brod. U ime islamske zajednice Slavonskog Broda i u svoje osobno ime svim vjernicima muslimanima koji obilježavaju ovaj veliki blagdan, blagdan Ramazanskog Bajrama, upućujem iskrene čestitke s riječima Bajram Šerif Mubarek Olsu. Ramazan je trebao biti za svakoga jedna vrsta škole kroz koju smo prošli, u kojoj smo učili, ali u kojoj smo trebali i dosta toga naučiti da od današnjeg dana sve to naučeno primjenjujemo praktično u našim životima. U Lipiku se održavaju Dani tehnologije. Središnje događanje održano u Centru za umjetnu inteligenciju, a gdje su predstavljeni projekti studenata druge generacije. Mi smo iz totalno nekih drugačijih krugova i voda i branši, možemo tako reći. Nismo imali programerskog iskustva prije. U 6 mjeseci smo jako daleko dogurali, mislim, znamo puno više nego prije 6 mjeseci, upravo zbog toga što smo imali priliku 6 mjeseci baš se posvetiti učenju nečega novoga. A najviše bi se zahvalili profesoru Mariju Voranješu i Mateo Bresinelu koji su bili poticajni što se tiče baš razvoja ovakvog nečega i našeg razvoja. To su jedni divni
prenosači znanja. Smo danas vidjeli da rade sjajne projekte, evo kako je rekao jedan profesor s doktorata što nam predaje, kao da su projekti sigurno na razini diplomskog rada ili i još puno, puno više. Znači oni su ovih 6 mjeseci zapravo naučili što neki ljudi nauče na fakultetima. Evo, drago mi je da već kreće 3. generacija koja će brojiti preko 30 ljudi. Znači, povećavamo broj, imamo veliki interes i želimo za što više ljudi pružiti ovu priliku. Jako smo zadovoljni sa suradnjom i mi tu naravno želimo podržati AI Centar Lipik sa svom našom ekspertizom, tehnologijom i svim programima koji su na raspolaganju. U ovih 4 dana, za vrijeme Dana tehnologije, naši eksperti su dijelili svoje znanje polaznicima, učili ih kako pripremati se za hackathon primjenom Microsoft Azure platforme i naravno bili su na raspolaganju u toku cijelog ovog tjedna. Općina Rešetari obilježila je svoj dan. Dan općine bio je prilika i za rezime svih općinskih projekata realiziranih u proteklom razdoblju, ali i osvrt na one aktualne te sve buduće planove. Sve je pratila i naša kamera. Izgradnjom sadašnje županijske ceste došli smo do jednog po meni najkvalitetnijeg rješenja kako bi selo Brđani približili glavnoj cesti Nova Gradiška, Slavonski Brod u naselju Zapolje i skratili dužinu prilaza naselju za 1,5 do 2 u tom dijelu. Posebno je to jedno zadovoljstvo kad se ovim našim ruralnim područjima otvaraju različiti novi projekti, a izuzetno je značajno upravo ovo na području predškolskog odgoja, znači za male vrtićance, za njihove roditelje, da se stvaraju kapaciteti i na ovakvim područjima, u ovakvim općinama, čuli smo od načelnika općine da već sada pretpostavlja da ovih 90 mjesta neće biti dovoljno. To može samo razveseliti svakoga, reći je bravo načelniče, na ovom projektu pripremajte novi, i da nova financijska omotnica iz EU fondova, znači vrtići idu dalje. Ovaj projekat je izgrađen otprilike negdje sa 12 milijuna kuna. 7,5 milijuna možemo reći je kroz fondove Europske unije. 1,300 smo dobili za potporu kroz nacionalna sredstva, kroz Ministarstvo regionalnog razvoja. Ostalo smo osigurali kroz vlastita sredstva. Vatrogasci u Hrvatskoj proslavili su svoj dan i blagdan Svetog Florijana. Prilika je to za posjetiti na sve intervencije, različite situacije i opasnosti s kojima se ovi hrabri ljudi svakodnevno suočavaju u svom poslu. Time su počeli i aktivnosti u mjesecu zaštite od požara. Danas je Sveti Florijan, zaštitnik svih vatrogasaca u Republici Hrvatske i taj dan se od osamostaljenja Republike Hrvatske obilježava kao dan vatrogastva u Republici Hrvatskoj. Za prošlu godinu bilo je 222 intervencije, za prvih 4 mjeseca ove godine to su 84, gledajući dugogodišnju statistiku ispod prosjeka, znači relativno prošla godina je bila mirna. Stanje je zadovoljavajuće trenutno, ali vozila koja smo nabavili početkom ovog stoljeća, znači od 2003. 5. 8. 10. već polako imaju 15, 16, 17 godina starosti i već treba se polako pripremiti za obnavljanje tih vozila. Hrvatski zavod za javno zdravstvo izdao upozorenje na porast broja akutnih hepatitisa nepoznatog uzroka u Velikoj Britaniji. Stiglo je ovih dana i upozorenje na pojavu ospica, no razlog ovog povećanog broja pojašnjavaju je smanjenje cijepnog obuhvata djece u posljednje 2 godine, što ponovno otvara mogućnost pojave ospica u epidemijskom obliku. I kako ne znamo razlog, Hrvatski zavod za javno zdravstvo je proslijedio obavijest o tome, a mi smo obavijestili i našu odjel za infektologiju i liječnike obiteljske medicine da obrate pažnju na hepatitise, pogotovo na one koji se ne zna uzrok, kako bi na vrijeme reagirali. Radi se o zaraznoj bolesti koja se prenosi fekooralnim putem, postoji cjepivo, ali nije u kalendaru obaveznog cijepljenja i inkubacija je 1-2 mjeseca. I nakon tog 1-2 mjeseca može se pojaviti dakle, hepatitis kao što mu samo ime kaže, upala jetre. Jel?
i to je sad nešto što se dešava u Zagrebu, u gradu Zagrebu, gdje je bilo nekakvih 50-ak slučajeva. Mi kod nas smo prošle godine imali svega jedan slučaj. Mi u našoj županiji imamo taj cijepni obuhvat recimo prošle godine negdje na razini 98%. A u pojedinim županijama taj cijepni obuhvat je niži od onog koji bi štitio populaciju od epidemija širih razmjera. I pogotovo u priobalnim županijama, dalmatinskim županijama, taj cijepni obuhvat za ospice se kretao na razini negdje 70, 80, 90%, što je nedovoljno. Za vikend održan je i hod za život, obitelj i Hrvatsku, a kojeg je uz geslo "Život je zakon" po drugi puta ugostio i Slavonski Brod. U isto vrijeme hod za život održan je i u Vinkovcima te Varaždinu. Iako smo imali zaista lošu vremensku prognozu za danas, ali evo ljude ni to nije spriječilo da dođu na ovaj miroljubivi hod, na ovo slavlje života i da dođu iskazati podršku svakome životu, rođenom i nerođenom, bolesnom i zdravom, svakoj majci, svakom ocu i svakoj obitelji. Evo, radujemo se svima koji su došli. Želimo ovim hodom potaknuti aktualnu vlast da nastavi brigu o obiteljima, obiteljima sa više djece, o ljudima koji žele posvojiti djecu, udomiti djecu. Evo da se na neki način ne zaboravi u masi problema da postoje ljudi koji evo hoće izraziti i graditi kulturu života, a možda recimo informacije sporo kolaju ili istina se teško probija do pojedinaca. Već od 18. dana od trenutka začeća počinje kucati njegovo srce. Od 8. tjedna su zapravo završena je osnova svih organa i organskih sustava u malom tijelu. Od 10. tjedna od začeća dijete ima svoj jedinstveni otisak prsta, a sa 12 tjedana se čak može smijati. To sve smiješiti naravno. To sve se može provjeriti, znači ultra, sve dokazano i provjereno znači, naprednim medicinskim uređajima, prije svega ultrazvukom koji danas dostaže sve veće mogućnosti. Također istaknuo bih činjenicu da nažalost u trenutku pobačaja koji je dozvoljen u Hrvatskoj do 10. tjedna od začeća, dijete može osjećati bol. Nogometaši Slavonca na svom terenu u Bukovlju u 30. kolu 3. lige Istok pružili su dobar otpor Zrinskom iz Jurjevca. Gosti se zajedno s Vukovarom bore za prvo mjesto te svojom igrom nisu opravdali visok položaj na prvenstvenoj ljestvici. S druge strane, domaćini su odigrali hrabro i dobro te su namučili favorizirane goste koji su s 3-2 došli do pobjede. Pa i te utakmice što kažete ranije, dali smo stvarno te neke glupe greške koje sam spuštao, ali u najvećem slučaju broj slučaja gol. Teško se onda kasnije čupati, pogotovo ovdje gdje je teren dosta težak, tvrd, ekipe se tu povuku, malo teško je tu naći neku ruku za nešto više i onda je bljesak ovo danas. Šteta, još smo igrali jedan dobru utakmicu, svi smo bili dobri, te neke sitne greške je to opet sam spuštao da budu. Polako se završavaju natjecanja u mlađim košarkaškim ligama Slavonije i Baranje u svim uzrasnim kategorijama. Nakon što su odigrane utakmice posljednje kola, ostale su one koje se zbog COVID-a nisu odigrale. Tako je druga ekipa kadeta košarkaškog kluba Brod, za koju nastupaju mlađi igrači u odgođenoj utakmici 7. kola, ugostila Požegu, a koji su na kraju slavili sa 78-69. Tim da ovdje ne mogu reći ovo čista pobjeda zaslužena što se tiče strane Požege. Mi smo prvu četvrtinu korektno odigrali i napadački i obrambeno, tu ne mogu ništa reći, ovo ostalo jako puno tehničkih grešaka, zicera, koraka, dupli, ne znam čega sve nije bilo, tako da kažem čista pobjeda zaslužena i čestitam Požegi. Odigrali su dobro, pogotovo drugo poluvrijeme, čak su nas jednu dijelu pretrčali. Kažem, na nama mi smo iskoristili ovu ligu da dečki dobiju utakmica. Sa sportskim vijestima stižemo do kraja emisije, a vi nas možete ponovno gledati i sljedeće nedjelje. Ostanite uz naš program. Doviđenja.